A evo, ja sam jako zahvalan svim krajišnicima koji su došli večeras na tribinu i drago mi je da se veliki broj ljudi odazvao. Vozeći se od Širokog Brijega do Velike Kladuše, posjećujući ovdje uspješne privrednike, još jedan put sam vidio ogromna prirodna bogatstva, ogromne površine zemlje neobrađene, jako vrijedne ljude koji nemaju posao. Svi ti naši ljudi kad odu u inozemstvo su nadprosječno uspješni, ali u svojoj domovini, nažalost, ne mogu svoje uspjehe realizirati. Ova zemlja bi mogla hraniti ne cijelu Bosnu i Hercegovinu, nego i regiju, a nažalost mi milijarde maraka svake godine damo na uvoz hrane. Mi smo u svom programu 2010-2014. godina jasno definirali promjenu tri ključne politike da bi to stanje promijenili. Da naši ljudi ne moraju ići vani raditi, da bi ovdje mogli živjeti, nego da ovdje mogu raditi i od svog rada živjeti. Vanjsko-trgovinskom politikom želimo zaštiti domaću proizvodnju, a ne forsirati uvoz kao što je sada slučaj. Poreskom politikom želimo oporezovati luksus i svatko onaj ko u ovoj zemlji želi konzumirati luksus, onda to treba i da plati. A onaj ko želi ovdje živjeti i raditi, onda država njemu treba da plati. I poticajnom politikom želimo snažno poduprijeti otvaranje novih radnih mjesta kako bi u 4 godine 100.000 novih ljudi zaposlili i na taj način poveli zemlju ka evropskim integracijama i ekonomskom razvoju.